Nalazimo se sada još 2 ili 3 mjeseca pred povijesnom odlukom. Čemu se radi? Ova odluka je sada važnija nego ona odluka kad smo mi išli 91. u rat ili 71. kad su oni išli u pokušaj rušenja jugokomunističke države. Ovo je sad presudno vrijeme. Mladi ljudi, ovo je presudno vrijeme. Ja bi vas molio da tako shvatite. Zašto? Ono što se valja tamo, s one strane granice, nisu topovi, tenkovi i avioni. To su tisuće, desetke tisuća propisa koji će nas zagušiti. Da li je ko od vas pročitao doslovni prijevod Lisabonskog ugovora? Koji je prijevara. Lisabonski ustav je propao, vi to dobro znate, pratite, Francuska, Nizozemska, odbili su ga, jer su ljudi skužili da ih guraju totalitarni tvorevi. Ja sam ograničen vremenom pa ću vam reći, ovo su stvarni fakti, činjenice i istina. To je istina, ne ono što sam mladom čovjeku rekao što mi ne stream mediji prenose i što vam lažu. Ja sam Jandroković uhvatio tu hotelu u Osijek pa sam samo 2 članka iz Lisabonskog ugovora sam pročitao, fatalna za hrvatski narod, koja govore o kolonizaciji hrvatskog državnog prostora. Govore o kolonizaciji hrvatskog državnog prostora. Znate šta to znači? Ono što Mussolini nije dobio 1941. oružje topovima, mitraljezima, ovi bjelosvjetski hohštapleri će dobiti ovako na papiru brisanjem vanjskih granica. To je, gospodo, jedina istina. To je jedina istina. To ćete naći u članku 17b Lisabonskog ugovora. Prijevod, doslovan prijevod. Kolonizacija hrvatskog državnog prostora. Ja ću vam to reći sad samo u 2 riječi. Primjer, dođu 2 talijanske obitelji na jedan talijanski otok. Svi naši otoci broje 180 tisuća. 1020 otoka broji 180 tisuća stanovnika. S druge strane, Jadrana je euroregija koja broji 20 miliona stanovnika. Ta euroregija već postoji, ona je oformljena. Od 2006. postoji. I uskoro kad se brišu granice, slijedi sloboda kretanja unutar... Sloboda kretanja unutar Europske unije, naseljavanje. Znači, uzmite samo primjer da jedan otok, naš broj 7 stanovnika, dođe 15 talijanskih kolonista. Na idućim lokalnim izborima oni normalno pobjeđuju. Odcijepli automatski pripajaju to euro, jadranskoj euroregiji sa sjedištem, ne znam, Brindisi ili nekako. Da shvaćate, to je taj proces. Naš prostor je prazan, pola našeg prostora je prazan. 300 miliona sjevernjaka, gledajte to malo, vizualizirajte si. 300 miliona sjevernjaka hoće toplo more. Neće naseliti Litvu, Latviju i Estoniju. Bez brige budite. Ali hoće i tekako naše otoke, naše prekrasne otoke, obalu, Liku, Gorski kotar, Plitvice. Ako ne bi. Veleizdajničke vlasti i ovaj HDZ i svi ti u sklopu su to dozvolili. Oni nisu pročitali, gospodin, vi meni vjerujte, ministar vanjskih poslova nije pročitao Lisabonski ugovor. Čemu mi pričamo? Zato vam kažem, ovo vrijeme je presudno. Dok mi imamo svoju samostalnu državu, u njoj možemo ovaj šljam i ološ iscipelirati, istjerati van bankare sve strane, sve to možemo. To je Argentina napravila, u tri godine je riješila svoj vanjski dug. Novac je virtualna stvar, ne postojeća. To sami sebi moramo dokazati. Ali tek kad vjerujemo u sebe, gospodine, tek tada. Ovo su neke bitne, najbitnije stavke. I ova zvijer je doslovno ovako prikazana, jer ona to je. Ona guta sve. Da vam ne govorim sada, ne govorim o GMO-u, o kemijskim tragovima, o aditivima, pesticidima, o hrani, o trovanju namjernog stanovništva, to neću, to ispada već u teoriju, nažalost, sad je i praksa zavire. To sve je iz tih centara, te zvijede. Njima, gospodo, ne trebamo mi kao subjekt, nego naš život u državi prostor. To je to. Ja vas molim da još jednom razmislite i svi vi, i da uputite tako i svoje prijatelje, rođake, poznanike, kad dođe taj dan referenduma i da se odlučite da kažete ne, to je zvijede. Sve ovo što vidite u mainstream medijima, elektronskom, laž. Jeftina laž.